Pogledajmo što su putnici naveli kao svrhu putovanja i gdje su išli putnici koje smo ispitivali ovom anketom. Kao svrhu velika većina putovanja, velika većina ispitanika navela je posao. Pogledajte ovdje, dakle ovim najvećim slovima je najveći dio putnika zapravo obuhvaćen. Jedan dobar dio putnika su školarci koji idu u školu, srednjoškolci. Ostali putnici su spomenuli da su po nekom privatnom poslu, a možemo ovdje vidjeti oni koji su išli razraditi to privatno, ili su išli u neku posjetu, kupovinu, fakultet, možda bolnica ili odmor. Dakle, možemo zaključiti većina putnika na ovoj liniji zapravo ide na posao ili s posla ili po nekom poslu. I dobar dio putnika su srednjoškolci koji idu u školu. Manji dio putnika je na liniji zbog nekog privatnog puta ili privatnog posla. No, to su uglavnom poslovi koje je dosta teško ispjeći, na primjer odlazak u kupovinu ili ako se stanuje na otoku ili odlazi na odmor u otok. Također odlazak u bolnicu. Ispitali smo koliko je sati potrebno za obavljanje svrhe putovanja. Oni koji idu na posao, očekivano najviše ih je zauzeto po svrsi putovanja 8 sati. Oni koji su naveli da su na poslovnom putovanju, vjerojatno je riječ o ljudima koji rade razne dostave ili su možda obrtnici, imaju dosta širok raspon vremena u kojem obavljaju taj posao, znači od jednog do tako reći 10 sati. Po privatnom putovanju ljudi troše oko 2 do 4 sata. Oni koji su išli u kupovinu zauzeti su po svrsi putovanja oko 2 do 4 sata. U posjet, za posjet im je trebalo oko 2 do 6 sati, znači nešto duže, a odlazak u bolnicu od 1 do 6 sati. Zanimljivo je pogledati odgovor na pitanje koliko često noćite na otoku koje smo postavljali s pitanicima. Dakle, točno pitanje je glasilo koliko često ste u zadnjih tjedan dana noćili na otoku. Većina je odgovorila da su noćili 7 dana, to znači to su ljudi koji žive na otoku. A manji dio odgovorio da nisu noćili na otoku ili su samo nekoliko puta noćili na otoku. To su ljudi koji dolaze na otok po poslu ili koji možda samo provode vikend na otoku. Možemo zaključiti da kad gledamo samo kad gledamo tko putuje, putuju uglavnom otočani oko 66% i ostali 34%. Ovo je podatak koji je koji dolazi iz broja poništenih putnih karata koje smo dobili od brodara i on se poklapa s ovim podacima koje smo dobili iz ankete. Za one koji ne provode noć na otoku, znači za one koji nisu otočani, možemo pogledati svrhu putovanja. Ono što se navodi je najvećim dijelom posao. Pogledajte, ova velika slova odgovaraju velikom dijelu putnika koji nisu noćili na otoku u zadnjih 7 dana i koji dolaze na otok da bi obavili nekakav posao. Bilo da rade na otoku ili da je to poslovan put, dostava je obrtnici i sl. Možemo ovdje već zaključiti da skuplju kartu koju plaćaju ne otočani plaćaju zapravo oni koji dolaze obaviti posao na otoku, što se na neki način prenosi kao trošak i za otočane. Jer kad obrtnik dolazi obaviti posao na otok, ako on plati skuplju cijenu karte, tu će cijenu prenijeti i platit će zapravo naručitelj njegovog posla. Samo manji dio putnika koji nisu otočani zapravo dolaze zbog nekakvog obilaska, zbog odmora, kupovine, posjeta i slično. Glede otočana, procjenjivali smo
koji broj otočana i koliko otočani često odlaze i koriste ovu liniju. Ovdje smo iskoristili podatke o ukupnom broju stanovnika na otoku Ugljanu i Pašmanu i podatke o broju putnika i podatke koji su nam putnici naveli u anketi, koliko često su putovali na ovoj liniji u zadnjih 7 dana. Podaci su zbilja približni, moguća je relativno velika greška, ali ipak možemo zaključiti da većina otočana ne koristi liniju, odnosno relativno rijetko putuje. Vidimo ovdje da preko polovice otočana zapravo u tjednu gotovo da ne koriste tu liniju ili eventualno samo jednom. Samo manji dio otočana koji borave na ovom otoku svakodnevno koriste liniju. Jedan dio otočana, dakle to je manje od 10%, je na liniji oko 5, 4 do 6 puta tjedno, znači to su i srednjoškolci i ljudi koji rade u Zadru. A jedan znatan dio koristi liniju samo povremeno, očito su vezani za otok, tamo je njihov posao ili tamo borave i odlaze samo nekoliko puta tjedno u Zadar. Otočani, kao što smo vidjeli, čine većinu putnika, tako da ono što smo ranije vidjeli kao svrhu putovanja odnosi se i na otočane, uglavnom putuju po poslu. Međutim, ako samo pogledamo putovanja vikendom i što su nam otočani naveli kao svoju svrhu putovanja, vidimo da je sad posao manje zastupljen kao svrha putovanja, a većinom se putuje privatno i to zbog obavljanja kupovine, neki na odmor, zbog posjeta rodbini i slično. U sljedećim podacima izdvojio sam učenike, dakle kad gledamo bez učenika, samo otočane. Oni koji su putovali u trajektu, znači ispitanici, su koristili automobil u 16% slučajeva. Dakle, ovo je broj otočana koji koriste automobil, na koji su automobilom u trajektu. Vrlo rijetko se koristi motor ili bicikla, pogledajte. Znači, gotovo da se ne koriste. Jedan dobar dio putnika koristi parkirano vozilo. Dakle, imaju vozilo u Zadru i putuju bez vozila. A značajan, zbilja velik dio putnika je s vozilom parkiranim u Preku. U autobusni prijevoz u Zadru ili Preku također je dosta korišten sa strane otočana. Vidimo tu gotovo četvrtina putnika koristi autobusni prijevoz u Zadru, isto tako i u Preku. Jedan dobar dio putnika je naveo da bi želio koristiti automobil u trenutnom putovanju na kojem su zatečeni. Ovo su vrijednosti za otočane. Međutim, ne koriste ga uglavnom zbog cijene ili slično. Ovdje možemo vidjeti da i biciklom i motorom bi jedan dobar dio putnika želio putovati, međutim iz istih razloga, vjerojatno zbog cijene, ne putuje. Znači, kad usporedimo ovdje broj putnika koji putuje motorom i biciklom sa onima koji žele putovati, vidimo da postoji određena potreba. Ovdje nam se nameće zaključak da bi bilo oportuno smanjiti cijenu ovog putovanja, odnosno cijenu plovidbe za bicikl ili brod na trajektu, jer trenutno brodar ne prihoduje gotovo ništa od toga, odnosno to je vrlo beznačajna svota koja se ubere od motora ili bicikla za otočane, a kad bi se dopustio, ajmo reći, besplatan prijevoz bicikla ili motora u brodu koji je poluprazan, odnosno u trajektu koji je poluprazan, to ne bi uzrokovao nikakav pad prihoda kod brodara. Sada ću izložiti odgovor na pitanje odakle dolaze putnici i gdje idu. Ovo je za sve putnike, ne više samo za otočane. Većina putnika koji koristi ovu liniju na kopnu, znači sa strane kopna, odlazi ili dolazi iz Zadra. A samo manji dio, znači oko 12% putnika ide van Zadra. Oko
20% putnika je na trajektu s vozilom, a bez vozila je većina od oko 80% putnika. Kad pogledamo odredište ili polazište na otoku, dakle gdje na otoku idu ili odakle dolaze na otoku, vidimo da najveći broj putnika ide u Preko, koje je najveće mjesto na otoku i kamo vodi ova trajektna linija. A što je udaljenije mjesto na otoku, i to je manji broj putnika koji putuju ili dolaze iz tog mjesta. Također treba uzeti u obzir i veličinu mjesta, iz većih mjesta dolazi i veći broj putnika. Tako da ovdje vidimo da je značajan dio putnika dolazi iz Kali i iz Ugljana. A za sva druga mjesta, bilo zato što su manja ili zato što su udaljenije, imamo zapravo manji broj putnika. Kad pogledamo prijevoz na otoku, kako se putnici, koju vrstu prijevoza koriste na otoku od onih koji su putovali sa trajektom, možemo zaključiti da oni koji su putovali na vozilu i s vozilom su na trajektu, oni vjerojatno su i na otoku putovali, nastavili put s tim vozilom, to je oko malo više od 20% putnika. Još gotovo jednako toliko koristi vozilo koje je parkirano u Preku, to je uglavnom automobil, u manjoj mjeri motor ili bicikl. A lokalni autobus koristi jedan značajan broj putnika, možemo reći gotovo 30%. A jedan značajan broj putnika prevozi se s rodbinom ili prijateljima. Dakle, netko dođe po njih sa vozilom i odveze ih u mjesto u koje trebaju ići. Samo manji dio putnika, oko 15% pješači na otoku. To su uglavnom putnici koji vjerojatno idu u Preko, koje je mjesto gdje vozi trajekt. Kada gledamo Zadar, i kad pogledamo samo ove putnike koji koriste lokalni autobus, na temelju podataka o tome gdje putuju u Zadru, možemo reći da putnici koji koriste lokalni autobus na otoku većinom gravitiraju gradskoj luci u Zadru, a samo manjim dijelom luki Gaženica. S obzirom da se promet podijelio na trajekt koji vozi u luku Gaženica i na brod koji vozi u gradsku luku, izvodimo zaključak da bi linije lokalnog autobusa trebalo prilagoditi u prvom redu gradskoj luci, a luci Gaženica, odnosno trajektu koji vozi za luku Gaženica, gotovo da nije potrebno prilagođavati satnicu vožnje lokalnog autobusa na otoku Ugljanu i Pašmanu. Ovdje desno smo naveli glavne zamjerke putnika glede parkinga blizu pristaništa. Uglavnom su navodili cijenu parkinga, znači da je parking preskup, jel da? Previsoka cijena parkinga. Ovdje navodimo gdje putnici koji ne idu u Zadar ili ne dolaze iz Zadra, gdje sa strane kopna, gdje idu, u koji grad van Zadra. Vidimo, najviše putnika ide u Zagreb. Puno manje u Rijeku i Split, veće bliske gradove Zadru. Jedan dio putnika putuje vani, uglavnom Sloveniju, vidimo ovdje Austrija i Njemačka. I značajan broj putnika putuje u obližna mjesta oko Zadra, dakle Sukošan, Bibinje, Briševo, Gorica, Murvica, Benkovac i slično. Kad pogledamo kako na trajektu putuju ovi putnici koji dalje na kopnu idu van Zadra ili dolaze iz mjesta van Zadra, većina ih je u automobilu, gotovo pola, i tako onda nastavlja put. Parking u Zadru koristi nešto manje od 20% putnika, dakle ovo su oni putnici koji čekaju automobil u Zadru i tako nastavljaju put dalje van Zadra. Ovaj dio putnika 42 je s automobilom, ovdje imamo broj putnika s teretnim automobilom ili s kombijem. Sve skupa, znači preko 50%.
možemo zaključiti da ovaj tu ostatak od oko 30% putnika koji ne koriste vozilo u Zadru, niti su s vozilom u trajektu, a idu, imaju odredište ili dolaze negdje van Zadra, da oni koriste autobusne linije. Ovdje možemo vidjeti gdje putnici idu u Zadru. Znači, onih gotovo 90% putnika koji koriste ovu liniju i koji idu u Zadar, oni su, njihova odredišta u Zadru ili polazišta u Zadru su prikazana na ovoj karti. Vidite u pozadini kartu Zadra. Ona se providi iza ove mreže, a na mreži vidite boje od svjetlo ljubičaste preko žute, zelene, plave pa sve do ove tamno plave boje. Dakle, ove tamno plave nijanse označavaju broj odgovora oko 180, a ove svjetlo ljubičaste oko 20. Bijela polja su ona gdje gotovo da nije bilo odgovora putnika koji su naveli da idu na određenu lokaciju. Riječ je o tome da su u anketi putnici trebali na karti Zadra, isto je ovakvoj karti, označiti sa x-ićem gdje idu, koje je njihovo polazište ili odredište. I na temelju tih podataka možemo vidjeti gdje u Zadru ide većina putnika. Što je broj odgovora veći za pojedini kvadratić, to znači da na taj dio grada, u taj kvadratić putuje veći dio putnika koji koriste ovu trajektnu vezu. Ovdje smo označili mjesto Luke Gaženica i mjesto, znači mjesto Luke Gaženica i mjesto gradske Luke Zadar. Možemo zaključiti već iz ovog ovdje prikaza da većina putnika na neki način gravitira, odnosno bliža je, njihova odredišta su bliža gradskoj luci nego Luci Gaženica. Ali o tom više u jednom od sljedećih videa.